Evo je ženka je puštena, okotila je se skroz. To je ona. Znači ovo je normalna ženka, ovo je špic mužjak. Vamo ima jedna špic ženka koja je skotna i ima normalni mužjak. A znači to su ta četiri molija koja imam trenutno. Par. A mlade sam vidio da sam uspio dobiti čak i žute. Od prije što sam imao žute. Evo je. Ti flekavi, žuti sa crnim punktima. Sa crnim točkicama. Ima i crni. Ali ima i ti žuti. Nadam se se dobro vidi. Ima i 20. 21 dvoje. Ovo su baš žuti, vidi se po njima. A više ima žuti, koliko sam uspio vidjeti. Sad čekam još ove dvije da se okote ovdje. Tako da, super. Evo ga, i moj šećer. Još je budan. Mali. Jesi ti sretan zbog ptica, a? I zbog ribica. Evo ga, jedan mužjak je ovdje. Imaju tri mužjaka sve ukupno ovdje. Ancistrusa. Jedan je ovdje. E na jednom tamo se rep vidi. Ali neće da izađe i ima još jedan. Tri generacije mužjaka su tu. E sad se fino vidi da su ovi žuti. Imaju tamniji i svjetliji.